Odluku o studiranju za neke mlade uvjetuje i financijsko pitanje, a dobivanje kredita od grada Dubrovnika trebalo bi taj problem olakšati. Dvije su vrste kredita za plaćanje troškova života i za plaćanje školarine. Maksimalni iznos koji student može dobiti je 24.000 eura. Za troškove života imamo tri kategorije, dakle za studente koji studiraju u Dubrovniku od 70 do 150 eura, za studente koji studiraju izvan Dubrovnika od 70 do 400 eura, o protuvrijednosti u kunama naravno, odnosno za studente koji studiraju u inozemstvu od dakle 70 do 550 eura mjesečno za troškove života, a kao što sam rekao i za plaćanje školarina za koji su studenti dužni dostaviti odgovarajuću dokumentaciju koja potvrđuje da su upisali godinu fakulteta, odnosno da su redovni studenti. Za stipendije i kredite grad Dubrovnik u proračunu je osigurao nešto više od milijun kuna. Posljednjih godina opada broj studenata koji traže ovu vrstu financijske pomoći. Mi smo na početku imali dakle i preko 100 studenata koje je grad Dubrovnik financirao kreditom na godišnjoj razini. Kamata je oko 4%, a maksimalan rok za otplatu kredita je 120 mjeseci, dakle i grad Dubrovnik snosi trošak i interkalarne kamate, dakle to je ono što grad Dubrovnik isto tako svojim studentima omogućuje. Važno je napomenuti kako otplata kredita kreće tek nakon završetka studija, pročelnik ističe kako će se pripomoći onima koji budu imali problema s otplatom. I uvijek se izlazilo u susret studentima koji su bili u određenim teškoćama, dakle nije i nemoguća varijanta da se dakle i odgodi plaćanje kredita na godinu ili možda dvije ukoliko su zdravstveni problemi u pitanju. Imali smo i situaciju da evo i oslobodili smo dva naša sugrađanina koja su nažalost nesretnim slučajem preminula, oslobodili smo njihove obitelji plaćanja tog kredita do isplate. Kako bi se prijavili za kredit, trebate imati domovnicu, potvrdu o prebivalištu ne stariju od 3 mjeseca i potvrdu o redovnom upisu na studiji.